I ove godine najvjerniji kupci ABC centra Metalex, i to oni najmlađi, imali su priliku Djeda Mraza vidjeti uživo, dobiti novogodišnji paketić te se slikati sa njim. Jeste, svake godine u suradnji sa prosvetnim društvom i sa prosvetom i sa Centrom za kulturu, znači na istom mjestu, znači vršimo podjelu paketića za naše radnike, za druge firme, ali i za one koji su kupili paketić kod nas u ABC centru. Predstava i podjela je znači besplatna. Za dobro druženje i zabavu, kao i svake godine, pobrinuli su se glumci dramske scene Srpsko-prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta, koji su napravili tematsku predstavu Ako zaista vjeruješ. Predstava je koncipirana na vrlo zanimljiv način. Odlučili smo se ovaj put da suprotstavimo dva svijeta. Svijet onih koji su još uvijek djeca i zaista vjeruju. Vjeruju ne samo u Djeda Mraza, nego uopšte u čaroliju. I svijet onih koji su eto odlučili da su veliki i da to više nije za njih i da to možda čak nije ni moderno. Naravno, kao i uvijek do sada, sa naše scene poruka je da vjerujemo u ljubav, da vjerujemo u lijepo, da vjerujemo u čaroliju i naravno da vjerujemo u umjetnost, jer zbog toga smo mi ovdje. ABC centar svake godine organizuje dodjelu paketića uz veliku zabavu za najmlađe. Ukoliko ste u ABC centrima kupili paketić u iznosu od 10, 15 ili 30 konvertibilnih maraka, rezervisali ste druženje sa Djeda Mrazom. Zajedno sa Metalexom i ove godine je fotografska radnja Habijanec i nezaobilazni glumci dramske scene i naravno Centar za kulturu. Saradnja koja među njima traje već odavno i na obostrano zadovoljstvo, dobar je primjer kako se u lokalnoj zajednici može dobro i uspješno podržavati i sarađivati.